Hrvatski sabor izglasao zakon o autorskom pravu i srodnim pravima. Udruga Sve za nju i diskografska kuća Croatia Records pokrenuli humanitarnu kampanju. Danas obilježavamo Kids Music Day. Bliži se peta obljetnica odlaska Ljupke Dimitrovske. Kiki Lesendrić i Piloti otvaraju novu sezonu Dalibor Petko Show. Hakuna Matata predstavlja Zgradu crvene boje. Hrvatski sabor danas je izglasao zakon o autorskom pravu i srodnim pravima. Hrvatska diskografska udruga već ranije poručila kako je riječ o neispravnoj implementaciji direktive u zakon koja je i protuustavna. Ovo je prilika u stvari meni u mojoj struci da budući da poznajem materiju stvarno dobro, da se uvjerim u to da koliko je politika u stvari loša i moram reći kompromitirana. Ovakav zakon označava potpuni krah za hrvatsku glazbenu scenu, poručuje Hrvatska diskografska udruga. Mi godišnje kao struka ulažemo oko 30 milijuna kuna u te iste izvođače. Dakle, ajmo krenuti od toga. Znači, mi smo ti koji investiramo. Naravno, bez izvođača ne bi mogli funkcionirati, bez autora ne bi mogli funkcionirati. Domaća glazbena industrija generira više od 150 milijuna kuna prihoda, a posljedice ovakvog zakona mogle bi biti porast nezaposlenosti, odlazak digitalnih glazbenih servisa poput Spotify i Deezera, ali i diskografa. Mislim da je krajnja faza ta da ćemo se mi kao nakladnici iseliti. Ko što se ljudi iseljavaju u Irsku, mi ćemo se iseliti možda u Sloveniju, možda u Srbiju, možda u Bosnu i raditi i dalje ovaj posao tako da će nam formalno sjedište biti negdje drugdje, jer ćemo kao građani Europske unije i kao poslovni subjekti Europske unije morati biti prisiljeni raditi u nekoj drugoj, a ne u svojoj zemlji, zato jer naša zemlja ne poštuje zakone Europske unije. U listopadu, mjesecu borbe protiv raka dojke, udruga Sve za nju i diskografska kuća Croatia Records pokrenuli su kampanju s ciljem prikupljanja sredstava i osvještavanjem o ovoj, ali i svim ostalim malignim bolestima. Croatia Records će od svake kupnje ostvarene putem svog web shopa u minimalnom iznosu od 100 kuna udruzi Sve za nju donirati 15 kuna. Dragi gledatelji CMC televizije, ja sam Barbara Suhodolčan i molim vas da se uključite u humanitarnu akciju Sve za nju. Pozdrav dragim gledateljima CMC-a, ja sam Domenika i ovim putem vas pozivam da podržite kampanju Sve za nju i da pazite na svoje zdravlje. Ćao svima, ja sam Žarko iz grupe SARS i pozivam sve gledalce CMC-a da se priključe kampanji Sve za nju. Dragi gledatelji, ja sam Franjo Sarić iz tamburaškog sastava Vranac, pozivam vas sve da se priključite u kampanju Sve za nju. Cijenjeni gledatelji i gledateljice, ja sam Lili G i pozivam vas da se uključite u hvale vrijednu akciju Sve za nju. Hvala vam. Udruga Sve za nju od osnutka 2008. godine pruža psihosocijalnu, informacijsku i logističku podršku svim ženama oboljelim i liječenim od bilo koje vrste raka, kao i njihovim obiteljima, a sudjelovanjem u novoj kampanji možete pružiti podršku tom plemenitom cilju. Moja mala djevojčica puna je velikih želja. Svake godine prvog petka u listopadu obilježavamo Kids Music Day, odnosno Dan dječje glazbe. Mnoga istraživanja pokazala su da glazba pozitivno utječe na djetetove fizičke i umne sposobnosti, te omogućuje razvoj estetskog odnosa prema glazbi i umjetnosti općenito, te je bitan čimbenik u procesu učenja i formiranja pojedinca. I kako onda da porastem, hraneći se medom i kruškom. Danas posebnu važnost pridodajemo važnosti glazbenog odgoja naših najmlađih, kojem pridonose i brojni svjetski diskografi. Diskografska kuća Croatia Records također prepoznaje utjecaj glazbene kulture na odrastanje djece, a na njihovom YouTube kanalu Crorec Kids može se pronaći bogat katalog pjesama za najmlađe. Evo me opet na toplom žalu. Ljupka Dimitrovska, pjevačica poznata po jednom od najprepoznatljivijih vokala ovih prostora, napustila nas je 3. listopada 2016. godine. Karijeru je započela 1968. a samo dvije godine kasnije nastupala je na brojnim festivalima, te pjesmom Bye Bye osvojila 6. mjesto na Jugoviziji. Nema više ljubav.
1975. godine objavila je svoj prvi album Ljupka, te nastavlja karijeru ispunjenu singlovima, zlatnim nakladama, međunarodnim priznanjima i svevremenskim hitovima. Većinu hitova iz njezinog glazbenog opusa napisao je skladatelj Nikica Kalođera, s kojim se vjenčala 1968. godine. A među njima se nalaze pjesme poput Čibu Čiba, Ta tvoja barka mala, Bambino i Ljuti će se moja majka. Uz ove prostore bila je popularna u Čehoslovačkoj i tadašnjoj istočnoj Njemačkoj. Brojne nacionalne i internacionalne hitove ostvarila je u duetu s Ivicom Šerfezijem, te ostavila neizbrisiv trag u domaćoj glazbi. Dalibor Petko Show vraća se na male ekrane. Osmu sezonu najglazbenije i najzabavnije emisije CMC televizije otvaraju Kiki Lesendrić i Piloti. Ma meni je ovo jako dinamično, jako zanimljivo. Mislim da do sada, pa bar u mojoj karijeri, ja mislim da nismo imali ovakav show. Da isviraš uživo pesme, da upoznaješ ljude, da vidiš neka draga lica koja dugo nisam video, da čujem izjave mojih prijatelja iz različitih delova sveta. Zaista dinamično, mislim, nekako mi je sve to stalo u jednu emisiju, fenomenalno. Legendarni Piloti i glazbenika Kiki Alessandrića jedan su od najcjenjenijih bendova 80. godina prošloga stoljeća, a njihova priča u jedinstvenom autorskom Kikijevu potpisu i dalje traje. Glazbeni presjek 4 desetljeća njihova djelovanja nedavno je objedinjen na novom izdanju edicije Greatest Hits Collection. Dio svog glazbenog umijeća pokazali su i kod Dalibora Petka. Uglavnom pesme iz, čini mi se, iz svih perioda naše karijere, tamo do 80. pa do današnjih dana. Mislim da je to neki presek, onako koliko smo mogli to da uradimo u 10. pesama. Čini mi se da, a u stvari zvuk koji imamo već dugo godina. Ja sam Kiki Lesendrić, otvaramo 8. sezonu Dalibor Petko Show sa velikim zadovoljstvom. Kiki Lesendrić i Piloti. Ljubimo se. Kakav soj, sigurno preko stotinu duša nisam nikada saznao im broj. Nisam od nekih ljubaznih riječi, u liftu glavnom stojim ko stup. Dobar dan susjed, kako ste danas, ako ćeš iskreno, pomalo sam tu. Što nisam od volje, pozim se gore dolje i mislim si bit će bolje čim sutra odem na more, čim sutra odem na more, čim sutra odem na more. Moja zgrada ima prozore stare i puno je za starački dom, al to su oni žilavci stari, prepoznaćeš ih jer tjeraju po svom. Al prema gore nema laganoga puta, u liftu mi se uvijek srećemo. Ovako izgleda zatvorska minuta, al možda sam prestrog, već polećemo. Što nisam od volje, vozim se gore dolje i mislim si bit će bolje čim sutra odem na more, čim sutra odem na more, čim sutra odem na more. Piribu babu dubu baba, piribu babu dubu baba, uapapa, piribu dadi dada.
svakakav soj.